na nivou UEFA sudije. Njegovi pomoćnici su, Festinger je inače prodavac četki u svom malom mestu u Severnoj Austriji, a njegovi pomoćnici iz Beča, Fritz Kaupe, domar iz Beča, i Rudolf Finzinger, poštar iz glavnog grada Austrije. Kapiteni dve ekipe se pozdravljaju, evo sastava timova. Crvena zvezda: Stojanović, Radinović, Marović, Jugović, Belodedić, Najdoski, Prosinečki, Mihajlović, Pančev, Savićević i Binić. Bayern: 1 Aumann, 2 Reuter, 3 Fligler, 4 Koler, 5 Augenthaler, 6 Effenberg, 7 Bender, 8 Schwabl, 9 Wohlfarth, 10 Ton i broj 11 Laudrup. Još nije počeo susret, na centru su fudbaleri Crvene zvezde koji ovu utakmicu igraju u belim dresovima. Dva puta su se do sad sastajali fudbaleri Crvene zvezde i Bayerna, i to u evropskim takmičenjima. Zapravo u kupu UEFA 79. godine dve utakmice ovde na ovom stadionu, 2-0 za Bayerna u Beogradu, ona dramatična utakmica, vodstvo Crvene zvezde od 3-0 i konačan rezultat 3-2 za Crvenu zvezdu, dalje je išao Bayern. Još dva puta su igrali naši i bavarski fudbaleri u prijateljskim utakmicama. U Beogradu je bilo 1-1, ovde na ovom stadionu 2-2. Voleli bismo da tako bude i večeras. Lopta za Prosinečkog. Prosinečki prema Biniću, ali Dragišo Binić u ofsajdu. Pred sam početak utakmice, Bayern Crvena zvezda, evo sada sa tribina gde se nalaze navijači Crvene zvezde, lete petarde, dimne bombe u teren i to nije dobro. Pred sam početak ove utakmice saznao sam rezultat polufinala koje je igrano u Moskvi, drugog polufinalnog susreta. Olimpik iz Marselja, prvak Francuske u kome igra Dragan Stojković, pobedio je u Moskvi ekipu Spartaka sa 3-1. I evo sada prilike, evo Wolfarta, evo Stojanovića i ostaje 0-0, ali je to prvi korner za ekipu Bayerna. Kakva neopreznost odbrane Crvene zvezde. Prvi udarac iz ugla na ovoj utakmici i to za Bayern, izvešće ga Bender. Manfred Bender. Opet sudija Forstinger pokazuje da je to korner. Drugi korner za fudbalere Bayerna. Opasni su Bavarci iz ovakvih situacija. Pogledajmo, izvanredan centar šut. Ali Hubert Forstinger svira prekršaj nad golmanom Stojanovićem. Fudbaleri Crvene zvezde su u svom bogatom istorijatu, evo, prekršaja nad Pančevom, nastupa u evropskim kupovima, samo jednom eliminisali tim koji je pripadao nekadašnjoj zapadnoj Nemačkoj, i to Hertu u onoj godini, Hertu iz Berlina u onoj godini kada je Crvena zvezda igrala u finalu kupa UEFA. Da vidimo sada, slobodan udarac za Crvenu zvezdu, loptu namešta Robert Prosinečki, kraj njega i Slobodan Marović. Evo prve prilike da se ugrozi gol Bayerna. Prosinečki. Prosinečki, fantastičan udarac. Aumann je pokazao da je čovek na koga se Bavarci uvek mogu osloniti. I evo prvog udarca iz ugla za Crvenu zvezdu. Pogledajmo još jedan put. Još jedna dobra intervencija Aumana, rezervnog golmana nemačke reprezentacije, igrao je rukom Wohlfarth. Forstinger to nije video, ali nema opasnosti za gol Crvene zvezde. Za sada izvanredna arbitraža. Savićević, kraj njega Effenberg. Tu je i Schwabl, dvojica igrača na Dejanu Savićeviću. I to je drugi korner. U kornerima 2-2, nema golova. Korner će sada izvesti Siniša Mihajlović, a on to ume i tekako dobro da uradi. Mihajlović, evo prilike, Aumann je siguran. Jugović dobio je dvoboj sa Benderom. U dubokom ofsajdu Darko Pančev. Kontranapad Crvene zvezde, Savićević pa Binić. I dalje Binić. Pogrešio je Binić, ali ispravlja svoju grešku. Bori se Binić kao lav. Evo i opomene na našem jeziku od oficijalnog spikera. Opomene i molbe navijačima Crvene zvezde da ostave rakete, dimne bombe, petarde. I kažem, u tim razgovorima stalno je isticano da treba igrati igru kratkog pasa, međutim fudbaleri Crvene zvezde stalno pokušavaju dugim loptama da preskoče igru koja je njihov najvažniji. Da vidimo šta je sada bilo. Marović će dobiti žuti karton. Oštar start Marovića, već je bio pomenut zbog jednog preoštrog starta i sada još jedan put, ali zaista bez ikakve potrebe. Žuti karton i to je Maroviću prvi žuti karton, ali je Marović deveti igrač Crvene zvezde koji ima jedan žuti karton i kome preti opasnost da u revanš susretu pauzira. Bender. Dobar centar šut. Skočio je Augenthaler, a ko bi drugi. Stalno kapiten Bayerna ide u 16-terac protivnika kada su ovakva nabacivanja. Na sreću promašio je. Savićević. Radinović. Ispred njega Effenberg. Savićević. Ovo može biti dobra šansa za Crvenu zvezdu. Šutirao je Savićević. Vidjeli ste kako. Pogledajmo još jedan put. Mogao je još da se približi golu. Igra se već 22. 23. minut. Bayern Crvena zvezda 0-0. Mihajlović. Savićević. Vidite koliko je tu igrača. Jugović pa Savićević. Ispred njega Schwabl. Fudbalera Crvene zvezde, ali vidite kakva je to upornost igrača Bayerna. Stalno su po dvojica, trojica oko igrača koji ima loptu. Evo sada, zato se treba brže oslobađati, a ne ovako izgubiti loptu, kao što je sada uradio Prosinečki. I šta sada? Brzi kontranapad Bayerna. Vidite kako se osvaja teren. Koler je tu. Došao je iz zadnje linije. Na drugoj strani Schwabl. To je Savićevićev čuvar, ali Savićević je daleko od njega. Prosinečki i Schwabl. Schwabl. I evo šanse Wohlfarth. I 1-0 za Bayern. Roland Wohlfarth. Četvrti minut po mom časovniku. Pogledajmo još jedan put. Za sve je kriva ona onaj pokušaj egzibicije Roberta Prosinečkog pred 16-tercem Bajerna. Izgubio je loptu, sledio je brz kontranapad i na kraju Laudrup, Ton i Bender uspeli su da nadmudre odbranu Crvene zvezde. Stojanović je bio nemoćan. Bayern vodi sa 1-0. Evo sada Binića. Ništa ne rizikuju fudbaleri Bayerna. Vidite kako je sada Koler. Iako je imao čistu situaciju, daleko je bio Pančev, za svaki slučaj izbacio loptu u korner. I to je treći korner za fudbalere Crvene zvezde. Opet Siniša Mihajlović. Raimond Aumann večeras izuzetno siguran. I sada mogu Bayernovi igrači napraviti višak pred golom Crvene zvezde. 2-4-6 Bayernovih i 5 zvezdinih. Na svu sreću nisu baš toliko precizni u kombinacijama fudbaleri Bajerna. Evo vidite, Bender je sada ovu loptu početnički bacio izvan igre. Crvena zvezda već 1,5 dana nije odigrala utakmicu u kojoj nije postigla gol. Jugović i Schwabl. Lopta za Bayern. Prosinečki. Pretrčao je Effenberga. Prosinečki. Ovo može biti šansa, ali Aumann je još jedan put pokazao da ga smatraju, da ga s pravom cene kao jednog od najboljih golmana Bundeslige. Razvila se otvorena borba prsa u prsa. Radinović. Slab centaršut. Prosinečki. Radinović prevario je Effenberga, sada Savićević, pa Prosinečki, evo šanse za Crvenu zvezdu, šta će biti? Ništa! Ostaje 0-0, samo korner, kakva 100%-na prilika za fudbalere našeg prvaka. Pogledajte tu akciju, tu filigransku kombinaciju. Savićević, Prosinečki, mogao je i Prosinečki da uputi loptu u gol. Binić je tamo bio, ali spasio je, čini mi se, Reuter. 4. korner za Crvenu zvezdu. Sada je Crvena zvezda tek sredila svoje redove i pokazala da ume da igra. Belodedić. Prosinečki. Savićević, kakva varka, prevario je Augenthalera. Savićević utrčava Pančev, ali tu je Ton i evo sada furiozno kontranapada. Ide preko Švabla, sada Koler se ubacuje iz druge linije. Lopta za Wohlfartha, Wohlfarth u sredinu prema Benderu. Reuter. Greši Reuter. Savićević. Greši Savićević. Ne mora uvek da pređe trojica fudbalera Bajerna. Ton u ofsajdu je Laudrup. Kojanović šalje loptu u korner. Evo sada još jednog napada preko Laudrupa i evo verovatno novog žutog kartona. Da, Ilija Najdoski. Žuti karton, a to znači da Ilija Najdoski automatski pauzira jednu utakmicu, jer posle dva žuta kartona u evropskim kupovima sledeći žuti karton znači automatska pauza i Ilija Najdoski neće igrati u revanš utakmici 24. aprila u Beogradu. Drugi žuti karton na današnjoj utakmici, oba za fudbalera Crvene zvezde, najpre Marović, a sada Najdoski. Loptu je namestio Augenthaler, poznat po strahovitom udarcu, ali sada je išao na nabacivanje, interveniše Belodedić. Prekršaj Marovića, ali ne nameran. Ipak Forstinger još jednom opominje našeg igrača koji već ima žuti karton. Effenberg iz daljine sa nekih 20 metara, Stojanović siguran. Sada Jugović. Pančev nije uspeo da stigne tu loptu. Bender. Bender i Binić. Ne prate fudbaleri Crvene zvezde kada neko od saigrača krene u blokadu. Binić. Sada je i on previše solirao. Ton. Ton duboko prema Reuteru. Ispred njega Belodedić u korner i to je peti udarac iz ugla za Bayern. Crvena zvezda je izvela 4 kornera. Još 3-4 minuta do kraja prvog poluvremena. Augenthaler nije uspeo da zahvati tu loptu. Evo greši Bender, sada Pančev. Pančev, ali je usamljen. Na drugoj strani Prosinečki. Bender rukama zaustavlja Darka Pančeva. Divna fudbalska noć na Olimpijskom stadionu, vreme je idealno za igru, teren takođe, vidite uostalom i sami, ravan je kao bilijarski sto. Mihajlović iz velike daljine i Aumann je zaista imao mnogo posla. Bravo, bravo Siniša Mihajlović, pogledajte kakav snažan udarac. U ofsajdu. U ofsajdu Radinović i lopta za Bayern. Za ovaj travnati tepih na Olimpijskom stadionu Van Basten je prošlog proleća rekao: to je prava fudbalska trava, a ne krompirska kao na San Siru. Schwabl. Wohlfarth pa Effenberg. Na drugoj strani Ton. Ton pravo u Belodedića. Sada Reuter. Ponovo Ton. Prema Laudrupu. Ali tu je Marović. Radinović, Belodedić pa Prosinečki. Prosinečki, divna lopta za Binića i evo sada prilike. Evo sada prilike za Pančeva, 1-1. Darko Pančev, ako bi drugi. Pogledajte još jedan put. To je taj zvezdin vihor. Binić, Pančev, četvrti pogodak Darka Pančeva u ovogodišnjem kupu evropskih šampiona. Bayern je matiran u 3 poteza. Eto, sada se videlo kako Crvena Zvezda treba da igra. Pogledajte to. Trojica fudbalera Bayerna, dvojica zvezdinih, ali kad su majstori u pitanju, onda je gol neminovan. Tačno 45. minut. Ovog časa izvanredni sudija Hubert Forstinger svira kraj prvog poluvremena. U 24. minutu Wohlfarth 1-0 za Bayern. U 45. Darko Pančev 1-1. Krenulo je drugo poluvreme prvog polufinalnog susreta Kupa evropskih šampiona između Bayerna i Crvene Zvezde. Rezultat 1-1. Da se podsjetimo, početak utakmice vrlo nervozan i sa jedne i sa druge strane. Jedna, rekli bismo, 100%-na prilika za Bayern. Odlično intervenisao Stojanović. A onda potom fudbaleri Bayerna su preuzeli inicijativu, igru u svoje ruke i u 24. minutu postigli gol preko Wohlfartha. Tek u finišu prvog poluvremena fudbaleri Crvene Zvezde, koji su do tada igrali, ja bih rekao, i prenervozno i pogrešno, došli su do svoje igre. Počeo je sitan vez fudbalera u belim dresovima. Ovaj gol Darka Pančeva povećat će premiju fudbalerima Crvene Zvezde. Naime, vlasnik lanca butika Aleksandar iz Beograda, Milorad Majkić, koji prati Crvenu Zvezdu od prvog kola i koji je od prvog kola davao premiju igraču koji postigne gol. Da vidimo šta će biti od ovog napada Bayerna. Bender je šutirao, ali neprecizno. Milorad Majkić je, naime, u prethodna 3 kola davao premiju strelcu gola, a sada je odlučio da svaki gol premira sa 3000 nemačkih maraka, ali deli ga ceo tim Crvene Zvezde. Dakle, ako naš šampion postigne još koji gol, ta premija se odmah duplira i to onda dele svi igrači našeg tima. Radinović pa Binić. Binić i Bender. Ispred je Fligler. Ali tu je i Prosinečki. I izašla je lopta. Ne, to je bio Radinović. Tom. Na drugoj strani Effenberg. Reuter. Evo ponovo Reutera, Reuter i Mihajlović, ovo može biti opasno. Interveniše Stojanović, bio je tu i prekršaj nad našim golmanom. A ostao je da leži Stojanović. Forstinger, austrijski sudija koji izvanredno sudi ovu utakmicu, ne vidi da je Stojanović povređen. I ovog časa prekida navijači Bayerna skoncentrišani na južnoj tribini olimpijskog stadiona u takozvanom Zig Kurpeu. Prosinečki. Lopta prema Pančevu. Darko Pančev i Augenthaler prema Aumannu. Reuter. Effenberg. Evo prilike. Laudrup. Laudrup je namerno pao. I Festinger pokazuje da je to lopta za Stojanovića. Pogledajte sada. Pasio se Brian Laudrup. Ne bi li inscenirao 11 terac, ali Hubert Forstinger je večeras u izvanrednoj formi. Reuter. Effenberg. Fligler. Stojanović. Siguran. Ton. prima jak udarac. Šutirao je preko gola. Sada već Koler pomalo i ostavlja Pančeva, krene i koji metar preko centra, ali se brzo vrati. Effenberg, pa Reuter, i evo sada prilike. Velika, velika šansa za Schwabla. Stojanović je međutim večeras izuzetno siguran. Pogledajte. Istina, bila je teška pozicija, a i Jugović je ušao u blokadu. Prosinečki. Mihajlović. Mihajlović je prevario Reutera. Mihajlović, Pančev i Koler, i šta će biti? Izjednačenje u kornerima. 5 kornera Bayern, 5 kornera Crvena Zvezda, 1 gol Bavarci, 1 gol Beograđani. Prosinečki. Najdoski je tako bio. Kao i obično kad se izvodi korner, Najdoski je na suprotnoj stativi, na takozvanoj drugoj stativi. On pa Effenberg, sada Augenthaler. Krenuo je u napad, posljednji čovek odbrane Bajerna. Effenberg. Izvukao se tamo Reuter, čini mi se, i traže Bavarci 11-terac da je to igra rukom Miodraga Belodedića, ali Forstinger je večeras pokazao kako treba suditi ovakve utakmice. Vidite i sami da je lopta pogodila negde, možda i u ruku Miodraga Belodedića, ali to je bilo u padu, nenamerna igra rukom, evo vidite. 6. korner za Bayern, evo prilike i 2-1. Stefan Reuter, ne. Šta sada pokazuje Forstinger? Da je to prekršaj u korist Crvene Zvezde. Vidjet ćemo to još iz nekoliko uglova. Ili je to bila ofsajd pozicija u kojoj se našao Reuter? Nema režiser vremena, tako se brzo igra, da nam pokaže tu spornu situaciju. Ton. Effenberg. Evo sada prilike za kontranapad. Savićević, Pančev, Savićević, Dejan Savićević u 100%-noj šansi i to je 2-1 za Crvenu Zvezdu. Dejane! Kakvo slavlje, kakva radost na olimpijskom stadionu! Olimpijsko veselje fudbalera Crvene Zvezde! Pogledajte kako igra veliki tim! Pančev, Savićević, i tu je Dejan Savićević neumoljiv. Briljantan tehničar, fantastičan dribler, igrač sa odličnim pregledom igre, ali igrač sa neodbranjivim udarcem. Pogledajte, Aumann je bio bespomoćan. Crvena Zvezda u 27. ili bolje reći 70. Evo tačne informacije na semaforu. 70. minutu igre na olimpijskom stadionu, vodi protiv Bajerna sa 2-1. Pogrešio je Prosinečki u ofsajdu, dva igrača Bajerna. Dragan Čajić, Dragane, alal ti vera, direktore Crvene Zvezde. Rekao je Đajić na izvlačenju žreba u Ženevi, kada je Crvena Zvezda za protivnika dobila trostrukog prvaka Evrope, rekao je nije važno, pobedit ćemo Bajerna i u Minhenu i u Beogradu. Možda i neće ovde u Minhenu, jer igra se još čitavih 18-19 minuta, ali sada smo ubeđeni da će Crvena zvezda prvi put u svojoj istoriji i drugi put u istoriji jugoslovenskog fudbala ući u finale Kupa evropskih šampiona. Kontranapad Crvene zvezde posle Partizana 66. naravno. Međutim, Jupp Heynckes sada mora podhitno da vrši izmenu i već je skinuo igrača sa brojem 14, igrača sa brojem 15. Da vidimo šta će biti posle ovog kornera. Mihajlović i Aumann sada spašava gol Bayerna. Ući će u igru Tomas Šrunc i Kristijan Cige, koga Bavarci najavljuju kao super talenta nemačkog fudbala. Ovo je 7. korner za fudbalere Crvene zvezde. Savićević skočio je samo Najdoski, ali lopta za Bayern. Vodstvo protiv trostrukog prvaka Evrope Bayerna sa 2-1. Jugović, pa vidite, to je već egzibicija. Mihajlović na drugu stranu do Radinovića, utrčava Binić, turbo fudbaler Crvene zvezde Binić, Pančev, ali okružen je četvoricom igrača Bayerna. Mihajlović do Savićevića. Savićević prema Pančevu, nema ofsajda, evo prilike. Darko, kakva šansa za Crvenu zvezdu. Binić u spoljni deo mreže. Sada je Darko Pančev mogao sve da reši, ali ne smemo mu zameriti. Hteo je najbolje i Binić je imao šansu. Effenberg. Schwabl. Najdoski podmeće glavu tamo gde niko ne bi nogu i pada kao pokošen. Schwabl. Još jednom Najdoski, ipak je ustao, uhvatio se za glavu, dobio je udarac direktno u čelo. Ali junak je Ilija Najdoski, zato ga zvezdini navijači obožavaju. Evo prilike za Bayern, raščišava Mihajlović. Čuje se, čak ovamo na zapadnoj tribini Olimpijskog stadiona, kako Ljupko Petrović viče izlazi, želi da njegovi igrači krenu iz 16-terca na polovinu protivnika. Pogledajte sada kako je Savićević upostio Binića. Binić se odlučio na udarac, ali veliki je majstor odbrane Raymond Aumann. 8. korner za fudbalere Crvene zvezde naspram 6 kornera fudbalera Bayerna. 2-1 u golovima za našeg šampiona. Strelci Pančev u 45. i Savićević u 70. minutu. Ponovo će taj korner izvesti Siniša Mihajlović, ono što je do prošle sezone u Zvezdi bio Dragan Stojković kada je korner u pitanju, to je sada Mihajlović i ponovo lopta za Crvenu zvezdu. 11-12 minuta do kraja. Savićević prema Pančevu, ali preskočila je lopta i evo 7. kornera za fudbalere Bayerna, izvešće ga Manfred Schwabl. Belodedić je sada spasao najgore, još traje napad Bayerna. Laudrup pravo ruke Stojanoviću. Schwabl do Effenberga. Effenberg na pamet. A šta može kad ne zna drugačije? Belodedić pa Jugović, pa Radinović prema Binić u petoj brzini i na mestu Raymond Aumann. Osmi korner za fudbalere Bajerna. Schwabl ponovo u ruke Stojanoviću. I kažem, Džajić je Biniću u avionu decidirano rekao: Bino, tvoj zadatak će biti da 17, ali i slovima 17 puta pretrčiš Fliglera, beka Bajerna, i ti ćeš svoj zadatak u potpunosti ispuniti, bez obzira šta bude iz tih napada. Augenthaler i Jugović. Koliko je samo pretrčao Vladimir Jugović, Robert Prosinečki, pa i Dejan Savićević, da ne pominjemo Mihajlovića. Effenberg. Ja sam rekao na početku utakmice da je taktika Jupa Henkesa, trenera Bajerna, jasna i precizna, da će oni igrati načinom koji najmanje odgovara Jugoslovenima. Greši sada Marović, šalje loptu prema Radinoviću na drugu stranu, presekao je taj napad za trenutak Štrunc, ali nije bio precizan. Evo, pogledajte sada i posljednju ekonomsko-propagandnu poruku. Koler je sada faulirao Pančeva, ali Forstinger pokazuje da se igra nastavi. Belodedić, koji caruje na svojoj polovini, presekao je akciju Bavaraca do Savićevića. Savićević i Aumann, kombinacija Savićević-Pančev, bio je tamo i Binić, trilingasova fudbalera Crvene zvezde. Evo izmene i u timu našeg prvaka. Hoće na zasluženi odmor. Ući će Vlada Stošić, vlasni džoker Crvene zvezde. Izašao je Siniša Mihajlović, kome pripadaju svih komplimenti, sve čestitke, kao u ostalom i svim fudbalerima našeg šampiona. Effenberg do Augenthalera. Ne sme se sada izgubiti koncentracija. Igra se još 2-3 minuta. Sam finiš utakmice. Fligler do Effenberga. Effenberg i Belodedić. Belodedić, vidite kako se bore fudbaleri Crvene zvezde, ali ne samo bore se i fudbaleri Bajerna. Naši i igraju fudbal, pa u toj igre i greše, kao sada Savićević. Effenberg. Utrčava Schwabl, tamo je i Sige. Međutim, Belodedić i Najdoski su izneli veliki teret na svojim plećima u ovoj utakmici. Još jedna izmena u Crvenoj zvezdi, minut pre kraja. Minut pre kraja izaći će Dragiša Binić, ući će Rade Tošić. Naravno, to je ona taktička izmena da prođe vreme, a ne zato što je Binić bio slab. Nijedan fudbaler Crvene zvezde večeras nije igrao slabo. Da je Crvena zvezda tako reći jednom nogom u finalu Kupa evropskih šampiona, koji se igra 29. maja u Bariju u Italiji. Isteklo je vreme po velikom semaforu, ali igra se dok sudija ne kaže da je kraj. Najdoski u borbi sa dvojicom igrača Bajerna, bio je u sendviču, lopta za Bajern i evo posljednje prilike da se ugrozi gol Crvene zvezde. Effenberg, sledeća za Stojanovića, za Crvenu zvezdu, za sve nas. Ali zašto i ne bi, zašto nas i ne bi poslužila sreća kad naši momci ovako dobro igraju fudbal? Hrabre, sreća pomaže. Stošić. Evo prvo kontakta sa loptom Vlade Stošića. Stošić. Teče već 92. minut. Izvanredni sudija Hubert Forstinger gleda na sat. Prosinečki, Stošić. Stošić pokušao je da ovog časa Festinger svira kraj. Hvala gospodine Festinger za divnu fudbalsku arbitražu koju ste večeras pokazali.